Dakle, ovo je jedna specifična situacija. Situacija u kojoj je više od 100 državljana u pritvoru praktički nekoliko mjeseci. Kao što sam i najavio, odluka je donesena u petak za puštanje 31 hrvatskog državljana. Mi smo u okolnostima u kojima su oni bili pritvoreni, kako su došli, da li od njih neki imaju uopće dokumenata, da li imaju sredstava, da li imaju bilo što kod sebe, oni su diljem Grčke po različitim zatvorima i logično da u takvim okolnostima, pogotovo što se, kao što vidite, događa proces bez presedana. Dakle, i grčki sudovi i grčko tužiteljstvo i njihov zatvorski sustav radi vikendom. To se još nije dogodilo. Dakle, grčka država je napravila napor da se nakon odluke koja je donesena u petak napravi izvanredni korak i da ih se što prije pusti. U tim okolnostima hrvatsko veleposlanstvo u Ateni radi non stop, radi jučer, radi danas, ima otvorena vrata za hrvatske državljane. Do sada je njih nešto manje od 20 došlo u veleposlanstvo. Tražili su neki od njih da im se izda putni list, jer nema nikakve dokumente. Neki od njih su tražili potporu da im se daju financijska sredstva da kupe karte kako bi se vratili u Hrvatsku. Niko od njih za sada nije tražio novac za jamčevinu. Jamčevinu za sada plaća odvjetnik koji je tamo angažiran, pa će se to kasnije postavljati perfilirati u obitelji, ali je veleposlanstvo dobilo naputak da cijeli taj paket koji bi mogao iskrsnuti, jamčevina, putni list, troškovi za putovanje u Hrvatsku, da im se to pokrije, kasnije će se to rješavati. Mislim, to je u biti sasvim uobičajena procedura kada hrvatska veleposlanstva i konzulati pomažu hrvatskim državljanima u situacijama kada su u teškoćama i nemaju sredstava. Ja sam u konačnici radio u hrvatskim veleposlanstvima i znam kako je to bila ovako posebna okolnost s puno ljudi. Ili imate nekad naše ljude koji se nađu opljačkani, bez dokumenata, bez kune, bez kartice, bez ičega, bez eura, bez dolara, čega god hoćete, onda država staje tu i pomaže. Zato država i služi da pomogne državljanima koji su negdje daleko od svoje domovine, svojih prijatelja, svog doma, svoje obitelji i da im pomogne. I mi to radimo. Pa će li morati vratiti taj novac? To će ministarstvo rješavati. Hoće li se oni svi zajedno vratiti? Hoće li biti organiziran prijevoz ili tići? Ne, pa dakle, to je najvažnije da ljudi razumiju. Dakle, većina od ovih koji su pušteni u petak, odnosno puštaju se petak subotu, njih, ja mislim, samo 3/4 bilo u Ateni. Dakle, oni su u različitim dijelovima Grčke, u različitim zatvorima, u dogovoru veleposlanstva i grčke policije. Velika većina njih je prepraćena od strane grčke policije u Atenu, što je dobro i za njih i za njihovu sigurnost i dolazak, i oni danas svako u individualnom režimu dolazi nazad. Dakle, prvo nisu oni svi u Zagrebu, nisu imate računa za tome. Neki će doći preko ove destinacije, neko preko one, ako neko na nekom od grčkih otoka, njemu je jednostavnije sjest tamo na avion gdje je i direktno poletiti prema Beču, Rimu, gdje god hoće i doći što prije u Hrvatsku. Prema tome, nije ovo organizirano putovanje nazad, nego jednostavno iskaz države da im, kao što smo pomagali sve ove mjesece, i to vrlo angažirano, to pretpostavljam sada svi shvaćaju, oni dolaze nazad kući u svom aranžmanu. To je to. Nije to sad povratak organiziranog putovanja.